Evo kratak video kako doći do idiome. Ako ste došli iz smjera ulice Vrbik i skrenuli u ulicu prema Kninskom trgu 14, dolazite do zgrade 12. I ne nastavljate dalje, nego skrećete ovdje lijevo u malu parking ulicu. Prodržite do ravno. Do kraja. Ovo je mala parking ulica, a prostor idiome nalazi se desno od stambenog ulaza 14. Dakle, prvi poslovni prostor desno. Ovdje. A ispred imate parking, ako ga nađete. Zona 2.